Sveti Franjo. Sveti Franjo Asiški rođen je u mjestu Asizu u Italiji u 12. stoljeću. Otac mu je bio bogati trgovac, a majka plemkinja. U mladosti je živio bezbrižan i lagodan život, bez puno obaveza. To se promijenilo kada je otišao kao vojnik u rat, gdje je bio zarobljen i teško obolio. U takvom stanju počinje razmišljati o smislu svoga života i po prvi puta okreće se pobožnosti i traženju Boga. Nakon povratka kući odlazi živjeti u Osamu, u šumama okolice Asiza. Odriče se raskoši u kojoj je prije živio, oblači običnu grubu vreću i pomaže bolesnim i odbačenim gubavcima. Popravlja i ruševnu crkvu koja se nalazila u šumi blizu mjesta gdje je boravio. Vijest o njemu širi se Italijom. Ljude privlači njegovo propovijedanje o siromaštvu i ljubavi i pomoći prema bližnjima. Bavio se i pisanjem. Njegovo najpoznatije djelo je pjesma Brata Sunca, u kojoj piše o ljubavi prema prirodi. Muškarce koji su mu se pridružili, Franjo naziva svojom braćom. I tako postepeno nastaje redovnička zajednica nazvana Red male braće ili Franjevci. Prepoznaju se po smeđem habitu s kapuljačom, a oko struka nose bijeli konop. Još za Franjinog života zajednica se proširila diljem Europe i dalje, čak do Svete zemlje. Prema uzoru života njihovog osnivača, koji se protivio građenju velikih samostanskih zgrada u kojima se bogato živjelo, Franjevci usvajaju koncept građenja skromnih zgrada u kojima se živjelo krajnje jednostavno. Sveti Franjo pokopan je u crkvi u Asizu, a zaštitnik je prirode i ekologije. Često ga se crta okruženog sa životinjama. Čak dva hrvatska sveca bili su Franjevci, sveti Nikola Tavelić i sveti Leopold Mandić.